ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Hrišćanski život podrazumijeva podvig. I čovjek, hrišćanin u svom životu nastoji da doprinosi životu crkve kao bogočovječanskom organizmu, a isto tako da doprinosi sopstvenom spasenju. Zato je hrišćanski život život podviga. No, kada pogledamo oko sebe, vidimo i druge ljude koji nisu na putu Hristovom. Trude se i nastoje da i oni žive u nekom podvigu sopstvenom, da i na taj način pokažu se marljivi i dostojanstveni člana ovoga društva. No, postavlja se pitanje šta ćemo sa prolaznošću i sa trošnošću ovoga svijeta kome služimo i trudimo se ako nemamo viši ideal od njega. Zato svaki takav sigurno, kada počne razgovor i tema na pitanje trošno i prolazno, sigurno bi želio da njegov podvig i njegov trud ostane vječan i neprolazan, kao što bi on sam htio da bude vječan i neprolazan. Upravo o vječnom životu govori današnje pročitano evanđelje po Mateju, dragi braćo i sestre, koje opisuje susret Gospoda Isusa Hrista, Spasitelja našega, i jednoga bogatog mladića koji je njemu prišao i pitao šta mu valja činiti da dobije život vječni. I Spasitelj svojom mudrošću odgovara mu da ispunjava zakon Mojsijev koji im je dat, a isto tako izdvaja i zapovijesti o ljubavi prema bližnjim. No ovaj bogati mladić govori, saopštava da on to već čini od mladosti svoje, što znači da je držao zapovijesti, da ih je ispunjavao, živio čestito i pita šta mu još valja činiti da dobije vječni život, a ovo pitanje upravo proizilazi iz njegovog duhovnog života. Znači, možemo zaključiti da tu nešto nedostaje. Ali Spasitelj kao božanski ljekar koji liječi naše duše, prozire njegovo srce, prepoznaje u čemu je problem i daje mu i dijagnozu i lijek. Ako hoćeš savršen da budeš, idi i prodaj sve imanje i razdijeli siromasima i dobit ćeš blago na nebu i pođi za mnom. Gospod prepoznaje njegovu tegobu, a njegova tegoba jeste ta što je on bio previše vezan za materiju. I on to potvrđuje svojim postupkom, jer kako kaže Sveto pismo, ražalosti se i otide žalosti. Vidimo, draga braće i sestre, da je ovaj čovjek, ovaj bogati mladić, zaista ne samo bio bogat, bogatstvo samo po sebi nije grešno. Ako čovjek njime upravlja na i korist opštu i korist svojih bližnjih, no njegovo bogatstvo bilo je ostrašćeno. On je srcem svojim bio privezan za to bogatstvo i nije se mogao od njega rastati, i to je bila velika prepreka za ulazak u Carstvo nebesko, jer je njegovo srce prikovano za ono što je materijalno. A to i u nastavku Spasitelj govori da je teško bogatome ući u Carstvo nebesko. Zaista je teško ako od tog materijalnog čovjek nema nikakvog drugog bogatstva. O vječnom životu, draga braće i sestre, malo se govori i u svakodnevnom razgovoru malo ljudi o tome pričaju. Najčešće i tu temu odlažu za neka druga vremena, možda za poznu starost ili tako dalje. Međutim, o tome trebamo češće razgovarati, jer je to suština našeg života na zemlji. Vječni život i vječna radost sa Gospodom, poslije sveopšteg vaskrsenja. Vječni život je zajednica sa Bogom u Carstvu nebeskom, ta vječna zajednica nikada neće prestati. To je blizina Božja, nasuprot vječne smrti koja je vječno propadanje u tami, daleko od Boga i njegove blagodati. I ka vječnom životu treba stremiti, a upravo to činimo vjerujući u Gospoda Boga, ovako okupljajući se na svetoj liturgiji, držeći sve ono što crkva propisuje nama kao zakon vjere, živeći dostojanstveno svetotajinskim životom, ljubeći Boga i ljubeći bližnjega svoga.
Upravo postoji jedno kazivanje događaju iz našeg naroda koje donekle opisuje i ovo današnje evanđelje, isto tako i usmjereno na suštinu evanđelja. U nekom dalekom selu živjela su dva brata složna. Naslijedili su imanje od svojih roditelja, zajedno ga obrađivali. Jedne godine kada je pšenica dobro rodila, oni su poželi po tadašnjem običaju pšenicu i vezali u snopove i napravili 2 hrpe, podijelili ravnomjerno ljetinu. No kada su se vratili domu svome, stariji brat došao je da priprema se za počinak i razmišlja. Ja nemam poroda, moj brat ima više djece, otići ću tamo na onu hrpu pa sa svoje prebaciti njemu je potrebnije nego meni. Ono što je namislio, to je i učinio. No i mlađi brat, otišavši svojom domu, isto tako legao da spava i nije mogao zaspati dugo, razmišlja, ja imam porode, imam nasljednike, moj brat nema. Njemu je možda potrebnije malo više pšenice da se snađe, otići ću tamo i prebaciti koji snop na njegovu hrpu. Kako je zamislio, tako je učinio. Mrak je bio, nije se dobro vidjelo tamo. Kada su ujutro došli u dogovoreno vrijeme da prenose to dalje, da obrađuju, vidjeli su da su hrpe bile jednake. A shvatili su ujedno da su živjeli zaista u istinskoj bratskoj ljubavi. Možemo se i ovom pričicom poučiti, draga braći i sestre, ona nam donekle može približiti značenje današnjeg evanđelja. Isto možemo prenijeti u sredinu u kojoj mi živimo, jer zaista smo svjedoci da je naš narod zapao teška iskušenja savremenog doba, a jedno od glavnih iskušenja je nesloga koja vlada među nama. Najčešće su to razmirice zbog materijalnog, prolaznog, a svjesni smo da sve ostavljamo iza sebe na ovom svijetu i pred Gospoda nosimo samo dobra djela. Neka je nazdravlje i na spasenje sveta liturgija, drago braći i sestri, neka je nazdravlje i spasenje sveto pričešće. Amin.